Sljemensko sunce nije moglo otopiti euforiju koja je zavladala na Zagrebačkoj gori zbog najvažnije druge stvari u Hrvatskoj, Snježne kraljice. Sve je spremno za 18.000 gledatelja koji će uživati u spektaklu ski utrke. Za odličan ugođaj koji će dočekati gledatelje zaslužne su eskadrile ljudi u sjeni koji već danima rade na uređenju Sljemena kako bi Zagreb što bolje primio svu kremu svjetskog vrhunskog skijanja. Organizator Vedran Pavlek nam je otkrio kako će slike Sljemena iz Zagreba otići u 18 zemalja. Nikad nije Sljeme bilo ovako dobro pripremljeno, niti staza, niti sve ovo ostalo oko Sljemena. Stvarno se trudimo napraviti najbolji mogući način i da iz Zagreba i Hrvatske idu prekrasne slike u svijet. Imat ćemo prenose uživo u 18 zemalja na 22 TV stanice, što je rekord do sada. Prošle godine smo imali 10 televizija i mislim da je to najbolja reklama za Zagreb i Hrvatsku. Recite još koliko će muški skijaša nastupiti i koliko će ženski? Nastupit će oko 60-65 skijašica i negdje oko 75 do 80 skijaša, ali točne liste se znaju tek znači na večer, dan prije utrke kad se konačne prijave raščiste. Malo o Janici. Janica će otvoriti, jel tako, službenu utrku, pa eto, šta ona kaže, kako će biti? Pa Janica je zadovoljna, Janica je malo trenirala na ovom plavom spustu, zelenom spustu, danas i za nju je to isto veliki događaj i jednostavno zabava da skije malo s Tombom, Stenmarkom, Girardellim, da se druži i tako. Uostalom, da nije bilo Janice tih rezultata ne bi bilo nikad niti sljemenske utrke. Dodaj to kako će grad i u buduće ostati partner te pružati suport Snježnoj kraljici. Na pitanje hoće li se u Hrvatskoj skoro ponoviti Janica Kostelić, Pavlek je kratko komentirao. Pa gledajte, to bi bila iluzija da se Janica ponovi, jer to ne u Hrvatskoj, nego takva skijašica se rađa možda jednom u 50 godina u cijelom svijetu. Pozdrav čitateljima Javnog i poziv da se i na Javnom pozivaju gledatelji na Sljeme da bodre naše cure i dečke.